Na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru u organizaciji Saveza udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja i vukovarskih majki na svaki grob vukovarskog branitelja položena je crvena ruža i upaljena svijeća. Kako doznajemo od predsjednice Saveza Ljiljane Alvir, položeno je 427 ruža kako bi i oni branitelji koji više nemaju nikog svog na životu na grobu imali cvijet i upaljenu svijeću. Po podacima Vukovarske opće bolnice u agresiji na Vukovar do sloma obrane grada poginula su 1624 hrvatska branitelja i civila, među njima i 86 djece, a ranjeno je više od 2500 ljudi. U srbijanske koncentracijske logore nakon sloma obrane grada odvedeno je više od 7000 zarobljenih hrvatskih branitelja i civila, a iz grada je prognano oko 22.000 ljudi. Na popisu zatočenih i nestalih osoba iz Domovinskog rata nalazi se još 446 hrvatskih branitelja i civila s područja županije, od kojih je 306 s vukovarskog područja.